2015. bila je prijelomna za vodeću industrijsku tvrtku u Slavonskom Brodu. Nakon skoro sigurnog stečaja, prvi kvartal ove godine u Đuro Đaković grupu donosi dobre vijesti. Kulminacija je ovaj prvi kvartal gdje smo ostvarili prvi put nakon dugog niza godina za nas značajan pozitivan rezultat od 7 milijuna kuna. Ono što je još značajnije je dakle, da je u usporedbi sa kvartalom prošle godine 56% rast su prihodi, a više od 3 puta su narastao izvoz. Takvom rezultatu najviše je pridonijela isporuka vagona u specijalnim vozilima. Tako je i aktivni rad na unapređenju prodaje konačno pokazao svrhu i predsjedniku uprave ponovno je ukazano povjerenje, te mu je mandat produžen na idućih 6 mjeseci. Mi smo i u više navrata najavljivali dakle, da je rezultat je taj koji drži upravu tu gdje jeste i mi jednostavno već evo nekoliko godina radimo na tome, rezultati su, nije ovo slučajnost, rezultati su u zadnje 2 godine sve bolji i bolji. Takav trend očekuju i u nastavku poslovanja. Pred grupacijom je sada proces povećanja temeljnog kapitala. Sljedeći tjedan i u Zagrebu će se predstaviti potencijalnim investitorima. Povećanje kapitala se provodi na burzi javnom ponudom dionica. Dakle, mi smo prezentaciju predvidjeli svim zainteresiranima koji zadovoljavaju uvjete iz našeg javnog poziva, a to je koji će biti spremni uložiti više od 800 tisuća kuna. Dakle, mahom se radi o velikim investitorima, institucionalnim ulagateljima, pretežno i mirovinskim fondovima i svim drugim zainteresiranim koji ulažu u dionice društava. Povećanjem kapitala smanjit će se i vlasnički udio Republike Hrvatske u grupi. Ukoliko povećanje kapitala bude uspješno, dakle Republika Hrvatska, a mi izdamo minimum određenih dionica, Republika Hrvatska bi bila nekih 33%, ali ukoliko izdamo maksimum 7,600 miliona dionica, onda bi Republika Hrvatska bila negdje oko 25 plus nešto. Od povećanja kapitala u Đuro Đaković grupi očekuju i povećanje stabilnosti tvrtke, a s njom i nova zapošljavanja. Naime, od 850 zaposlenih 2015. godine, danas ovaj poznati industrijski div zapošljava preko 1000 djelatnika. Ono je vidljivo, ono se događa svaki dan, jer ulaskom novih ugovora je potreba i za zapošljavanjem. A evo što se toga konkretno tiče, i danas smo objavili upravo jedan novi ugovor o industrijskim rješenjima od vrijednosti oko 15 milijuna kuna. Isto za inozemnog kupca. Novi ugovori, dodaje, zahtijevaju i razvoj novih proizvoda te obnavljanje kadrovske strukture. Mi ne možemo konkurirati sa plaćama koje za isti rad dobijaju naši, recimo, zavarivači, ali možemo na drugi način modernizacijom našeg strojnog parka, uvođenjem nekakve automatizacije proizvodnje, možemo doprinijeti da oni ljudi koji budu operatori na takvim strojevima da budu adekvatno plaćeni. Tako bi pokušali spriječiti odlazak kvalitetnih kadrova u inozemstvo.